teraz sve po svome, dođenja drugi dom, dođenja kuće draga i odlazim sa tvog praga. Društvo staro ostaje zdravo, put nas dalje vodi pravo. Bilo nam je lepo slatko, ali slatko taj je kratko. To se više ne ponovi, tu su klinci neki novi. Bilo nam je super skupa, sa nas čeka školska klupa. Dragi naši vaspitači, bili ste nam su igrači, grejali nam srca mala, iskreno vam za to hvala, iskreno vam mnogo hvala. Vaspitači i zaposleni u javnoj ustanovi Dječji centar Bubamara danas su ispratili novu generaciju predškolaraca koji će na jesen svoje školovanje nastaviti u paljanskim osnovnim školama. Direktorica vrtića Vanja Jugović rekla je za paljanske novosti da je predškolsko obrazovanje uspješno završilo 61 dijete te izrazila uvjerenost da će mališani uspješno nastaviti obrazovanje u školskim klupama. Evo i ove godine smo uspjeli nekako da se izorganizujemo i da ipak ove mališane što nam odlaze od 1. septembra u osnovnu školu Pale i Srbija, da im na neki način napravimo ipak neku zabavu i da im obilježimo taj značajan za njih i datum prelaska iz onog potpuno bezbrižnog djetinjstva u djetinjstvo koje će sigurno da bude divno i krasno, ali sa nekim novim obavezama. Ove godine 61 dijete ispraćamo iz vrtića Bubamara. Oni su bili u tri vaspitne grupe vrtićke. Nadamo se da će se vrlo dobro snaći u osnovnoj školi, zato smo se stvarno svojski trudili sa izuzetno i kvalitetnim kadrom. Ja se nadam da će se naša djeca i kod učitelja prepoznati. Šef kabineta načelnika opštine Pale Srđan Šekara rekao je da opštinsko rukovodstvo raduje činjenica da će na jesen osnovne škole upisati čak 200 mališana, te istakao da će ove godine biti riješen i problem nedostatka slobodnog mjesta u vrtiću izgradnjom novog objekta kapaciteta do 100 mjesta. To je jako vrijedan projekat. Riječ je o projektu vrijednosti 650.000 maraka i opština Pale će ga realizovati u toku ove godine. To je objekat koji će se uklopiti u postojeću cjelinu, sasvim novi, 500 kvadrata prostora iskoristivo koji će toplim hodnikom biti povezan sa postojećim obdaništem i vjerujemo da će to povećati kapacitet i do 100 mališana. Vrtić Bubamara ove godine upisao je 72 djece od ukupno prijavljenih 127. Prema riječima direktorice Vanje Jugović, sva djeca koja nisu upisana u ovome upisnom roku bit će primljena nakon izgradnje novog objekta.